ikakvim detaljima, podacima o sudbini jednog hrvatskog državljanina kojem se u jednom trenutku gubi trag u Ukrajini. Nažalost, raspolaže, ukrajinska vojska obavijestila je naše veleposlanstvo u Ukrajini krajem rujna o pogibiji mladog čovjeka koji ima 30 godina, nešto malo više, koji je u Ukrajinu otišao svojevoljno. Ja podsjećam još jednom da smo mi kao država sve poruke koje smo upućivali javnosti, dakle, odvraćali sve naše državljane da idu na ratište. Nažalost, neki ljudi na svoj rizik i zbog svojih očito odluka i prioriteta su otišli. On je očito poginuo u nekoj vojnih akcija koja se tamo događala. Mi za time žalimo i to je sve što vam trebamo reći.